Ma to vam je niš komarčić. Evo, gospođo. Ljudi sa prvom dozom i oko 3000 ljudi je već cijepljeno sa drugom dozom. Cijepljene su sve tri vrste cjepiva, koje cjepivo dođe, sa tim se cijepi. Evo, ovo je danas 13. punkt organiziran u našoj županiji. Pripremamo se i za cijepljenje ako dođu veće količine cjepiva radno aktivne populacije. Dogovaramo sa velikim poslovnim subjektima kao što su Podravka i neke velike firme da organizirano cijepimo njihove radnike. A isto tako planiramo i raditi ankete po školama i cijepiti organizirano i sve proste dijela. Danas je Pfizer. Kakav je bio odaziv kad je riječ o AstraZeneca? Je li tu bilo nekog odbijanja? Već 14 dana smo ovdje cijepili 1300 ljudi sa AstraZenecom. Isto tako, normalno neki ljudi su već kod ankete svog liječnika otkazali cijepljenje, ali smo svih 1300 doza potrošili. Što se tiče Pfizera, evo, do današnjih dana, odnosno do sada smo manje više imali aktivno 100% odaziv. Jučer smo imali punkt u jednoj seoskoj sredini s modernom, isto tako 200% odaziv. Prema tome, ja se nadam da će na sve druga cjepiva tipa AstraZeneca, koja je prije par tjedana bila vrlo eksponirana, znači i na to se sugrađani naši odazvati. Imamo i punkt planiran s AstraZenecom, pa ćemo vidjeti. Ali mi smo za sada stvarno zadovoljni, naši sugrađani se pridržavaju termina, što nam je vrlo važno u ovoj našoj dinamici. I danas ćemo procijepiti oko 1400 naših sugrađana sa Pfizerom. I evo, tako ćemo nove pozitivne osobe na području naše županije, ozdravilo je 9, ovog trenutka aktivno je 189 stanovnika naše županije pozitivno na koronavirus, u bolnici se nalazi 28 pozitivnih pacijenata, od toga je 5 na respiratoru.